Nakon 5 godina priprema se nova lista esencijalnih lijekova sa 260 medikamenata. Gotova će biti u narednih 45 dana. Nakon nje bi pacijenti u svim kantonima trebalo da imaju pristup istim lijekovima za iste pare, a da država pritom štedi. Po prvoj nekakvoj simulaciji koju smo pravili, dakle to je samo radna verzija, samo u kantonu Sarajevo imamo uštedu 11.600.000 maraka godišnje. Mi smo uzeli sve ono što ima registrirano na području Federacije BiH. Dakle, nama je cilj da proširimo paletu da bude jeftinija.